Prošloga su tjedna Sveučilište Sjever posjetili stručnjaci za socijalni rad s američkog sveučilišta University of Kansas. Gosti su održali niz predavanja i radionica koje su izazvale znatan interes u Varaždinu i Koprivnici. Gostovanje američkih stručnjaka organizirala je profesorica Jelena iz Ureda za razvoj karijera, potporu studentima i cjeloživotno učenje. U akademskoj godini 2013. na 2014. bila sam Fulbright stipendist Američke ambasade na Sveučilištu Kansas u Kansasu. I imala sam priliku slušati njihova predavanja, imala sam priliku vidjeti način njihovog rada i jednostavno sam došla na ideju da bi bilo zanimljivo da i naši studenti vide nešto što je drugačije od onoga na što su navikli svaki dan. Studenti su mogli naučiti mnogo o najnovijim metodama učenja i kritičkog promišljanja, te načinima borbe protiv stresa i anksioznosti uoči ispita i javnih izlaganja. Posebno ih je oduševio američki pristup nastavi. Svidio mi se način na koji studenti su također pristupili njima i da su bili otvoreni isto koliko su predavači bili otvoreni prema nama. Činilo mi se zanimljivo prvenstveno zato što su profesori iz Amerike. Imamo jedan drugi pristup. Pa bilo je korisno, pogotovo sad dok smo na faksu i dok imamo te sve ispitne rokove i seminare, da se pokušamo smiriti ili prije nego što izlažemo neki svoj rad. Održano je nekoliko radionica na kojima su profesori sa Sveučilišta Sjever upoznati s načinima uključivanja duhovnosti u nastavu, te moralno-etičkim pristupom rješavanju problema iz prakse. Pa evo, bilo je jako zanimljivo i mislim da može pomoći meni kao nastavniku da još bolje radim sa studentima. Evo, jako simpatična ekipa koji su došli na Sveučilište Sjever i smatram da bi trebalo biti više takvih posjeta da ispoznamo iskustva iz drugih država, a pogotovo iz Amerike koja imaju razvijeni kompletni sveučilišni dio priče u svakodnevnom američkom životu. Profesor Spano je stručnjak za socijalni rad, etiku i povijest sa 46 godina predavačkog iskustva. S mjesta je uočio razlike između hrvatskog i američkog mentaliteta. I think in some ways Croatians have a much tighter knit society. There's more uniformity. Now that doesn't mean there aren't differences within the country, but when you're in the United States, you go to one place and you may hear Spanish, a predominant language, and customs. The food is, of course, very different, and people are much less concerned about the structures, social structures. There's a looseness to it. So you see all kinds of different people. Profesorica Terry Koenig bavi se socijalnim radom i praktičnom poslovnom etikom. Primijetila je razlike u pristupu nastavi između hrvatskih i američkih sveučilišta. One of the main differences, I think, has to do with how instruction occurs. And so I think there's much more of an emphasis, I think, in Croatia on the teacher or the professor as the expert and the students as set up to listen and less engagement among the students and with the professor around different ideas. Shelley Warren je asistentica na studiju socijalnog rada. Posebno je zanima integracija duhovnosti u nastavni proces i svakodnevni život. U Hrvatskoj se osjećala kao kod kuće. This part of this country is absolutely beautiful and very much like home in a lot of ways because Kansas is such an agricultural state with a lot of small towns, and so seeing the orchards that I'm looking at through the window right now are very reminiscent of home. It's lovely, everyone has been so friendly and helpful. Ovo je gostovanje bilo samo početak izmjene iskustava s Amerikom. Međunarodna suradnja trebala bi se nastaviti iduće godine. Naravno, mislim da je sad upravo u tijeku još jedan natječaj za dodjelu sredstava od američke vlade gdje ćemo konkurirati, pokušati dogovoriti nove kontakte za sljedeću godinu i ovu praksu svakako želimo zadržati kako bi mogli uz male izdatke dovesti ljude da nam pokažu nekakva drugačija znanja i drugačije pristupe. Studentima i profesorima zanimljivo istraživanje koje oni provode, tako da će kolegice isto u sklopu svog doktorata koristiti te rezultate, a neku bi praksu uveli tako i za druge naše doktorante i za studente koji se mogu uključiti projekte. Oduševljenje studenata i nastavnika Sveučilišta Sjever pokazuje vrijednost ovakvih projekata. Veselimo se sličnim iskustvima u budućnosti.